Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju iz Ispovjedaonice svijeta. Čast mi je zadovoljstvo u današnjoj emisiji ugostiti dvoje ljudi koji su krivi za prekrasne slikovnice koje preporučamo našim najmlađim gledateljima. U današnjoj emisiji iz Ispovjedaonice svijeta gost nam je Pero Petrušić, ravnatelj osnovne škole Čerin. Dobrodošli. Dobar dan, svim pozdrav vašim gledateljima. I gospođa Anela Korać, akademska slikarica i nastavnica likovne umjetnosti u osnovnoj školi Bijaković u Bijakovićima. Dobrodošli. Dobar dan, hvala. Pero, idemo krenuti prvo od vas. Prije nekoliko dana predstavljena je nova vaša slikovnica u kojoj je također sudjelovala i gospođa Korać. Međutim, otvorena je i u vašoj školi nova sportska dvorana. Vi ste prije 4 godine postali ravnatelj, ako se ne varam, osnovne škole Čerin. Kako ste uopće došli na ideju i odakle potreba za sportskom dvoranom? Pa evo, kao što ste rekli, prije otprilike 4 godine izabran sam na mjesto ravnatelja osnovne škole Čerin. Odmah prilikom mog dolaska ukazivali su mi na problem. Školske sportske dvorane bila je potrebna temeljita obnova i rekonstrukcija. Prije su više navrata jednim dijelom obnavljali dvoranu, ali ta obnova je bila nedovoljna i nedostatna. Pa bilo je potrebno odmah izraditi temeljitu dokumentaciju i zahvaljujući inženjeru gospodinu Ivi Krasiću dobili smo kompletnu dokumentaciju s kojom smo aplicirali na više projekata, kao što su projekti koje obnavlja podržava Vlada Republike Hrvatske, pomoć Hrvatima u BiH, zatim na federalne projekte i na kraju ove županijske. Najviše sluha imali su skupštini i vlade naše županije koji su ideju obnove dvorane podržali i to najviše zahvaljujući gospodinu Tomislavu Martinoviću, dopredsjedatelju skupštine HNŽ-a i izaslaniku Domu naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Na kraju krajeva, eto, gospodin Tomislav Martinović i načelnik Ivo Ino Jercu 22. svibnja je otvorili tu svečanu dvoranu u kojoj je bila i promocija ove slikovnice o kojoj ćemo danas nešto više razgovarati. I kako su djeca sada zadovoljna, nastavnici tjelesnog? Pa naravno, osjećaj je njihov, ne znam kako bi ga opisao, ali Bogu hvala, napokon imamo jednu lijepu dvoranu koju možemo odvijati kako nastavni, van nastavne aktivnosti i tu se održavaju i sportski klubovi imaju tu svoju treninge i tako. Riječ dvije idemo o ovoj slikovnici. Fraslavko Barbarić priča o čovjeku ogromnog srca, ovako to djeco izgleda. Ako ju negdje vidite na policama, svakako ju je dobro imati i u svojim rukama. O Fraslavku uvijek se može pisati, uvijek se može puno toga reći. Kako to sažeti u ovako malo stranica? Pa, znamo da je Fraslavku su napisane stotine knjiga i vrlo mi je, nije lako pisati o tom velikom čovjeku, ali evo, nadam se da smo donekle uspjeli, mislim ovdje i na Anelu, o njegovu životu što više reći, jer primjerice danas djeca idu u vrt Svetog Franja, da nije koga je pokrenio i osnovao, recimo, ili Majčino selo, ili evo, ima tu, već ste stali, zanimljiva jedna zgoda iz Fraslavkova života, dok je on još bio mladić, jako je volio svoju baku Ružu i već njegova ljubav prema Bogu se očituje u ranim djetinjstvu. Tu već uzeo je bateriju, bljeskao pred bakin očima i govorio: "Bako, bako, sjeva, ustaj Boga moliti." Odakle ste crpili te sve informacije? Jeste s kim razgovarali dok ste pisali ovu slikovnicu ili? Naravno, najviše rekao sam od fra Marinka Šakote koji je vrlo dobro znao. Sa njim sam isto razgovarao i sa obitelji pokojnika Fraslavka Barbarića sa sestrom Sofijom najviše. Je li bilo, Pero, teško približiti jednog nesebičnog Franjevca mladima? Pa, ja sam rekao na promociji, Fraslavko Barbarić je sijao mrvice ljubavi koje mi svi danas možemo žeći. Nadam se, evo, čitajući slikovnicu, da sam barem uspio dijeliti njegova života onim najmlađima podijeliti tom slikovnicom. Evo. Anela, kada vas je Pero nazvao i rekao da želi da ilustrirate još jednu slikovnicu i kada je rekao o kome je riječ, kako ste primili tu vijest? Kada je spomenuo ime Fraslavka Barbarića, bilo mi je drago jer sam ga i osobno poznavala i često susretala. Mm-hmm. I sliku koju nosim, to je upravo slika tog širokog osmijeha i kao da želi zagrliti cijeli svijet, a takav je bio nesebičan. Dijelio je prije svega svoje srce i svoje dragocjeno vrijeme za ljude. Pa sam eto i ja se potrudila da i te svoje nekakve uspomene prenesem u slikovnicu i ono što je tema
svake pojedine slike da što, na što bolji način prikažem djeci, njihovom uzrastu. Je li bilo da ste nešto, recimo, nacrtali, pa ne, možda je bolje ovako? Pa naravno da jeste. Kad sam pročitala tekst, neke slike već su unaprijed određene, dakle riječ je o jednoj slici, a negdje je u tekstu bilo više sličica, pa smo se Pero i ja konzultirali što bismo odabrali, što bi to bilo djeci zanimljivije, interesantnije i tako, pa smo onda odlučivali što ćemo. Što vam je bila misao vodilja kada ste ovo crtali? Što vama u životu, evo i dan danas, znači Fraslavko? Pa prva pomisao na Fraslavka je asocijacija Međugorja. Mm-hmm. Ja radim s djecom u Međugorju, odnosno u Bijakovićima, sa djecom iz Majčinog sela, tako da i oni često spominju Fraslavka, prisjećaju se ovi mlađi po pričama, imaju razni igrokazi, tako Fraslavkovo ime se nosi u budućnost. A bila sam počestovana da i ja jedan kamenčić utkam u to sjećanje, da i ja mogu doprinijeti da taj svećenik živi i dalje. Naravno, to su prvi susreti djece sa tim velikanom, ali nadam se da će se zaintrigirati kroz listanje slikovnice, pa i postaviti pitanje svojim ukućanima, svojim starijima koji su ga poznavali. Pero, ja sam sigurna da djeca postavljaju puno pitanja i o Fradidaku Buntiću. Slikovnica, dakle, prije toga, odnosno slikovnica koju je također ilustrirala gospođa Korać, upravo je riječ o tom još jednom velikom Franjevcu koji je uvelike pomogao ovdje Hercegovini. Kako je ona nastajala? Što kažu mladi? Koliko sada znaju o Didaku? Pa, evo, kao što sam rekao, slikovnica Fradidaku nastala je 2013. godine povodom održavanja 10 godina manifestacije Didakovih dana u Gradnićima. Mm-hmm. Ima jednako zanimljiva zgoda kako je nastala. Naprimjer, prije te 2012. prije godine dana te manifestacije predavao sam vjeronauk i ja održava se manifestacija u Gradnićima, odlučio sam spomenuti prije što djeca znaju o Fradidaku. Sam mi pitao što vi znate o Fradidaku, on je samo da je bio fratar. Mm-hmm. Ništa drugo, znači djeca nisu znala tada. Pa sam odlučio nešto sažeti njima na idućem satu i to podijeliti s djecom. Djeca su bila oduševljena i to sam podijelio s Anelom i rekli smo, ajde, prilagodit ćemo i za dječju uzrast i nastala je upravo ta slikovnica koju sad listate u rukama. Primjer, recimo, djeca danas idu u Široki Brijeg, ne znam koji je to u velebnu baziliku gradio, a svi znamo da je Fradidak bio začetnik njezine gradnje i tako dalje. Pa evo, djeca, barem donekle da upoznaju nešto više o Fradidaku, znaju i recimo godine gladi kad su bile 1917. ili 1918. Spas te djece i odlazak u Slavoniju, to je stvarno jedna veliki neka pokušaj spašavanja ovoga ovdje stanovništva što je učinio baš Fradidak. Ako mi zahvalim danas. Idemo predstaviti još slikovnica. Mnogo toga, Pero, radite, mnogo toga približavate djeci. Riječ je o jednoj slikovnici Sveti Stjepan, prvi hrvatski mučenik. Da, nastala je povodom 150 godina proslave Župe Čern, znači približavala se ta velika obljetnica što sada. A Sveti Stjepan je upravo zaštnik Župe Čern, pošto je tu baš našao se na tom mjestu kapelan, akademski slikar Fratihomir Bazina. Njemu sam predložio ideju da ilustramo Svetog Stjepana. On je, mislim, evo, slikovnica je tu, pristao je i stvarno je nadležna slikovnica za djecu. Približili smo lik Svetog Stjepana i djeci i mladima. Pero, stajete li vi ikada? Pred sobom imate Nikć, još jednu knjigu, još jednu slikovnicu. Profesor Nikć je rekao jednom i ta smjena rečenica uvijek svidjela, ja kad bi prestao pisati, prestao bi disati. Tako isto mogu tu rečenicu primijeniti na sebe. Znači, u svoje slobodno vrijeme uvijek pišem i to je moja ljubav koju razvijem iz djetinjstva i volim i naravno da nećemo stati na ovome. Idemo dalje. Zašto baš samo za djecu? Zato što sam još uvijek dijete u sebi, ne želim odrasti da vam kažem. Ne znam, evo, ne znam. Odakle mi je upravo inspiracija, ali tako, je li? Inspiracija mi je upravo ovo divno naše mjesto, ovaj krš koji je vrlo malo davo prošlo za naš život. I kao dijete slušao sam te priče od svoje bake, susjeda i te priče upijao. Kod studentskih dana gdje sam priče počeo zapisivati i tako se nastala još jedna knjiga koja čeka objavu. Mm-hmm. Objavit ćemo ja, ja mislim, ubrzo, evo. Ali rekao bi svaki pisac kad nešto napiše
svaki pisac napiše u svojoj knjizi da ta knjiga ne veze s stvarnim likom, ovom stvarnom svijetu. I da je sve to slučajnost. To možemo reći da tu malo pisac ipak prekriva istinu. Znači, svaki lik koji se nađe u toj knjizi ima neko svoje uporište u stvarnom svijetu. Tako i ja crpim upravo i inspiraciju za ove naše svakodnevice i tako nastaju moje knjige, moje dijela, moje slikovnice. Možemo li očekivati možda još kojeg Franjevca u slikovnici? Sad za sad ne, ali napisane su još tri, ilustriraju se, ali o njihovim naslovima, nažalost, ne mogu ništa govoriti. Dobro, kad budu, ponovno ćete naravno nam biti dragi gosti na Prvom TV. Anela, evo kao struka, nastavnica likovne umjetnosti i kao nastavnica općenito, kako komentirate činjenicu da evo Pero pokušava mladima približiti, nazovimo ih, ozbiljnije teme, odnosno ljude? To jesu svećenici, naravno ozbiljni ljudi su bili. Međutim, slika svećenika u današnjem vremenu je jako pozitivna, vesela, razigrana. Ja svećenika doživljavam kao osobu koja oko sebe okuplja djecu i to smo očevici u svim našim župama. Dakle, svećenici i raznim aktivnostima animiraju mlade ljude. Naše crkve su bogate, mala frama, velika frama. Tako da svećenik nije onakav kakav je bio u prošlosti naših baka, pa pomalo i našoj. Dakle, neko prije svega autoritativan kao što je bio i učitelj i nastavnik. Netko od koga smo zazirali na neki način, osjećali strah. Tako da djeci, konkretno svećenici, i nisu tako osobe od kojih bi trebali osjećati. Da. Kažete mi još, Anela, treba li se Pero, evo recimo kao ideja kad ove tri ugledaju svjetlo dana, recimo baciti na neke možda ozbiljnije teme, teže teme i na takav način još mlade što naučiti? Kad mu već ovako dobro ide? Pa treba se u svakom slučaju okušati na širim poljima, ali opet prije svega čovjek vjerojatno kao i svatko nema dovoljno vremena da se široko raspline. Pero se u ovom dobro snalazi i možda treba krenuti dalje ovako, a u nekoj daljoj budućnosti, ko zna, vjerojatno, i šire. Što mislite, koliko djece danas čitaju? Vole li knjigu? Pa možda sve manje čitaju, nažalost, knjigu. Mm-hmm. Radi interneta, dostupnog i na mobitelu i svugdje oko nas. Ali ima djece koja vole čitati, ima djece koja rado zaviruju u knjižnice. Tako da mi smo ti koji im trebamo u tim knjižnicama ponuditi i nešto naše. Naravno da ima i slikovnica sa svih strana, ali djeca će čitati, zato mi trebamo ponuditi im da imaju nešto i što je vezano uz naše velikane i naš kraj. Pero, možda riječ dvije, kako potaknuti onu djecu koja ne čitaju, jesu li možda roditelji krivi? Teško je to pričati danas. Evo, kao što je Anela rekla, imamo navalu danas interneta i drugih tih medija. Mislim, opet, da li će se ovdje postavljati pitanje neko drugo, ima li knjiga budućnost? Pa evo, vidjet ćemo, dolaskom tih modernih sestava, tableta i drugih, mislim da će se knjiga više prilagođavati i ići u tome smjeru, da djeca danas skinu tu aplikaciju, imaju jednu knjigu na mobitelu ili tabletu, ali ne znam što se tiče papira, da li će izaći još, ne znam, moja generacija možda će dalje ostati na papiru, ali sada što dolazi, teško. Za kraj, je li u te tri slikovnice koje su pripremi još suradnja s gospođom Korać ili? Naravno. Mi očekujemo da one što prije iziđu, kako bismo ih mogli ponovno predstaviti djeci. Nadam se da će svaku od ovih u svom domu imati barem nekolicina naših gledatelja. Samo sam još htjela pitati, fra Slavko Barbarić, priča o čovjeku ogromnog srca, prevedena je na talijanski jezik. Da, to je dvoječna slikovnica. Znamo da najviše Talijani dolaze u Međugorje i posjećuju posebno fra Slavkov grob. Pa evo jedna lijepa uspomena da ponesu natrag u Italiju iz Međugorja. Mislim da bi baš bila slikovnica fra Slavko Barbarić. Ali je odlična stvar za naučiti što o talijanskom. Želite li vi za kraj možda nešto poručiti našim najmlađim gledateljima? Evo, možda ih pozvati još jednom da u ruke uzmu slikovnice, da čitaju. Sve se može naći na internetu, ali nije to isto.
Nadam se kad ste pokazali prema vašim kamerama slikovnice da se koja sličica dopala djeci pa da će ih to animirati da pregledaju cijelu slikovnicu. Hvala vam puno na ovom gostovanju, hvala što ste došli, hvala za sve što radite. Mi očekujemo poziv kad te tri ugledaju svjetlo dana da opet budemo prvi koji će ih objaviti. Hvala vam puno. Hvala vam poziv. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste i danas bili s nama u emisiji Ispovjedaonica svijeta. Do sljedeće nedjelje svakako nabavite jednu od ovih slikovnica. Vidimo se u još jednoj emisiji Ispovjedaonica svijeta.